Parada prdećeg jednoroga. Jednom su se poslije podne smijali u kraljevstvu Glitterlanda. Trube su treštale i transparenti su se vijorili. Bila je to kraljevska parada svih magičnih stvorenja. Zmajevi su lepjaršali iznad glava, vile su jurile u svjetlucavim vrtlozima, a sirene su mahale sa začaranih plovaka na kotačima ispunjenim vodom. Ali sve su oči bile uprte u jednoroga Ugija. Ugi je uglancao svoj rog, očetkao dugin rep i čak vježbao hodanje u ravnoj, veličanstvenoj liniji. Moram biti elegantan i šapnuo je. Graciozno. Čarobno, ej. Dok je činio svoj prvi ponosni korak na kraljevskom putu. Glasan zvuk odjeknuo je niz popločenu cestu. Ugi se smrznuo. Gomila se ukočila. Zatim je dijete u prvom redu prasnulo u hihot. Zatim još jedan. I još jedan. Njegov sljedeći korak opet je to učinio. Oh, sjajne prskalice i Ugi je pocrvenio. Ne sada, ej. Svaki korak koji je napravio. Više hihotanja. Zatim puni smijeh iz trbuha. Vitezovi su ispustili koplja od prejakog smijeha. Šaljivdžija je zamalo pao sa svog monocikla. Ubrzo su djeca u gomili počela oponašati zvukove. S pazusima, s obrazima, čak i s balonima. Ugi je bio ponižen. Sve dok nije pogledao oko sebe. Svi su bili sretni, smijući se. Zajedno. Mrzovoljni čarobnjak se nasmijao prvi put u 100 godina. Kroz suze se nasmiješila tužna kraljica. A mali dječak je dotrčao i rekao: I to je bila najbolja parada ikada, ej. Ugi je trepnuo. Stvarno, ej, dječak je kimnuo i nasmijao si sve. Nisi donio samo magiju. Donio si radost, ej. I upravo tako, Ugi se ponovno uspravio, načeo grivu i ponosno kasao naprijed. Publika je eruptirala u klicanje i zvukove prdenja. Živio Ugi. Tooting Unicorn, ej. Dok je nebom pucao vatromet i pljuštali konfeti u duginim bojama, Ugi je namignuo okupljenima i rekao s osmijehom: Rekli su da ću biti zapamćen po magiji. Nije moja glazba,